sam s pitomih brežuljaka Moslavačke gore voljela gledati Lonjsko polje, vinograde, sela uz cestu, vlakove kako dolaze i odlaze. Uživala sam u svemu što sam vidjela, naučila i doživjela, no danas mi je palo na pamet kako se nikada nisam okrenula i bacila pogled na samu goru. Moj rodni kraj, o kojem, srame i priznati, tako malo znam. Lakše mi je jer sigurna sam da ni vi ne znate puno više. Vrijeme je da to promijenimo. Ajmo u avanturu. Idemo otkriti sve što nam ovo najmanje hrvatsko gorje skriva. Tajni je puno, a kako i ne bi bilo kada je riječ o jednom od najstarijih gorja u Hrvatskoj. Moslavačka gora nastala je prije gotovo 500 milijuna godina. U Moslavačkoj gori prevladava nekoliko starosti. Najstarije stijene koje su nađene, koje čine jezgru Moslavačke gore, pripadaju geološkom razdoblju Ordovicija. To vam je otprilike oko 480 milijuna godina stare stijene. Većina same jezgre je bitno mlađa, ona je kredne starosti i za sad znamo da su te starosti oko 80 milijuna godina stare. A zatim nastupa jedna praznina i nema starosti do najmlađih stijena koje zapravo pripadaju Panonskom bazenu, odnosno sedimentima Panonskog bazena, i najstarije takve stijene su stare 20 milijuna godina, pa se to proteže sve do današnjih dana. U davnoj geološkoj prošlosti Moslavačka je gora bila otok koji su oplahivali valovi tadašnjeg Panonskog mora, a najviši vrh otoka sada je Humka, najviši vrh gorja na 489 metara nadmorske visine. Moslavačka gora smještena je usred nizina i omeđena je rijekama Česmom, Lonjom i Ilovom, te je smještena na području triju županija, i to Bjelovarsko-Bilogorske, Sisačko-Moslavačke i Zagrebačke. To je područje danas zaštićeno. Naime, još 2007. godine rješenje Ministarstva kulture o preventivnoj zaštiti, Moslavačka je gora zaštićena kao prvi regionalni park u Hrvatskoj. Nakon dugih 12 godina od začetka takve ideje, uporni Moslavčani i ljudi svjesni bogatstva ovoga kraja 2011. su godine slavili, jer je uredbom Vlade Republike Hrvatske ovoj maloj gori potvrđen status regionalnog parka, koji se nalazi na prostoru Bjelovarsko-Bilogorske i Sisačko-Moslavačke županije. Granica parka prati prirodnu cjelinu Moslavačke gore, koja je kao zeleni biser Moslavine okružena gradovima Kutinom i Čazmom, te općinama Popovača, Velika Ludina, Ivanska i Berek. Regionalnim parkom, koji se proteže na više od 15.000 hektara, upravljaju javne ustanove za zaštitu prirode. I danas mogu reći da evo, Moslavačka gora jest meni najdraža gora na svijetu u svakom slučaju. Na njoj su pa možda najljepši vinogradi koje sam ikad vidjela. Na njenim obroncima žive pa skoro možemo reći najbolji ljudi, jer ne kaže pjesma za badava da su Moslavci pitomi. Važno je u stvari sačuvati tu njenu autentičnost, taj jedan prirodni krajolik, ali važno je njene potencijale staviti u funkciju, od pitke vode koju sam spomenula do nekih kulturnih i središta koja do sad nisu dobila dovoljno na značenju, kao što su stari gradovi, ali isto tako i područje gdje su pronađeni ostaci praslonova. Praslonovi? Vjerovali ili ne, ali dokazi uistinu postoje. 1994. godine Moslavina je postala svjetski poznata, i to po izuzetnim paleontološkim nalazima velikih fosilnih sisavaca. Točnije, praslonova, pranosoroga i prasvinja, čija je starost procijenjena na 17 do 18 milijuna godina i datira iz geološkog razdoblja donjeg miocena. To su ostaci jednih od najstarijih miocenskih rilaša Europe. Stoga ne čudi da je Moslavina uvrštena na kartu rijetkih dragocjenosti svjetskog značenja tog dalekog doba. A za sve je kriv jedan rudnik bentonitne gline. Znate li što je bentonit? Glina nastala taloženjem vulkanskog pepela u močvarna područja, i upravo je u tim talozima otkriven čudesan životinski svijet. Zapravo, kako su oni otkriveni? To je bilo senzacionalno otkriće, iako je do njega trajao put gotovo više od 10 godina. Naime, još 1983. godine rudar Mile Gačeša otkrio je hrpu kostiju. Međutim, nije znao o čemu se radi. Tek u ovo bliže vrijeme, dok je upravitelj glinokopa Dragan Majić prijavio nalazište geološkom i paleontološkom zavodu u Zagrebu, došlo se do pravog otkrića. Jasno, nitko nije znao o čemu se radi. Zagonetne kosti, čudne kosti, i normalno da su potražili pomoć u muzeju, nekog ko se s time bavi. Ja se osobno ne bavim stvarnovima, bavim se nekim drugim stvarima, ali kao iskusni paleontolog, imajući bogatu literaturu o muzeju, zapravo vrlo brzo sam mogao identificirati te kosti.
Ono što sam ja vidio, ustanovio, zapravo da ta asocijacija me uveliko posjeća na jednu asocijaciju faunističku iz umrlog svijeta iz Kenije. Ja sam bio u Keniji davno, vrlo dobro znam što je tamo nađeno od paleontoloških nalaza. Ta morfologija je bila vrlo primitivna. Uveliko se razlikovala od dotadašnjih nalaza sa evropskih kontinenta, pa sam ja zaključio da su to vrlo stari nalazi, zapravo nalazi koji datiraju vrijeme kad afrička ploča gura arapsku ploču kao subkontinent prema Europi, Aziji i otvara se prostor za migraciju tih praslonova, davnih oblika praslonova prema sjevernim euroazijskim prostorima. Morfologija je tako svima dala do znanja kako je riječ o iznimno starim i važnim nalazima. Znanstvenici su na osnovi ostataka praživotinja mnogo doznali, pa tako danas imamo i kompjuterske vizualizacije istih. Ono što praslonove razlikuje od onih nama poznatih je drugačiji izgled lubanje, kao i po dvije kljove na donjoj i gornjoj čeljusti. Tako da se pretpostavlja da su dinoteri se uglavnom hranili sa tim korijenjem. I otuda ta adaptacija sjekutića na pretvaranje u kljove. Iako ogromni, praslonovi su bili potrošači prvog reda, točnije biljojedi, koji su na bogatom močvarnom tlu u toropskoj klimi pronalazili dovoljno hrane. Srećem je bila i ta što nisu imali neprijatelja, odnosno predatora koji ih je ubijao i njima se hranio. Oni su bili gospodari krajolika, divovske životinje i znate i sami, ako danas idete u Keniju uz neke močvarišta, već te slonovi su prilično stabilni u ambijentu, jasno najveći neprijatelj je čovjek, ali čovjek se puno kasnije javi. Ovdje nema traga čovjekovskoj vrsti. Mnogi znanstvenici žale što je rudnik ili ti glinokop zatvoren, jer vjeruju kako bi uz dosadašnje nalaze pronašli i ostatke primata, odnosno skupine koje prethode praljudima. Unatoč nemogućnosti daljnjeg detaljnog istraživanja, moslovački praslon ima budućnost. Plan je, koji je ovdje i predstavljen prošle godine, da se izgradi jedan objekt u kojem bi bila uprava budućeg tog, recimo, prirodoslovnog muzeja sa odjelkom koji bi govorio o nalazištima i sa jednom predavaonicom. Ali vani bi bilo, rekao bih, gotovo u naravi to nalazište, pa čak i sa krajolikom koji je tada vladao. A prije 18 milijuna godina ovdje su bile palme, ovdje je bilo neko drugo raslinje, ovdje nije bilo jelena, kao što se danas zove gornja jelenska, nego su bili veliki praslonovi i nosoruzi. Dakako, to je posebno interesantno za mlađe naraštaje da vide kako zapravo svijet ne počinje od nedavno, kako svijet traje dugo, dugo, a potvrda toga je i ova naša lijepa Moslavina. Tko zna, možda se jednoga dana i prošetamo takvim parkom. A do tada više ćemo pažnje posvetiti životinjama koje danas žive na Moslavačkoj gori. Opsežnija istraživanja životinjskog svijeta Moslavačke gore obavljena su krajem 80-ih godina. Tim istraživanjima utvrđeno je 5 vrsta riba, 11 vrsta kopnenih puževa, 56 vrsta kukaca, 5 vrsta vodozemaca, 2 vrste gmazova, 64 vrste ptica i 12 vrsta sisavaca. Koje su mnoge zaštićene prema Zakonu o zaštiti prirode, pa tako treba istaknuti od skupina beskralježnjaka, različite vrste kukaca, među kojima se osobito ističu lastin rep i obični jelenak, jedan od najvećih kukaca na Moslavačkoj gori. Od vodozemaca tu su razmjerno česti crni daždevnjak, pjegavi daždevnjak, žuti mukač, šumska žaba, zelena žaba, od gmazova, sljepić, različite vrste gušterica poput livadne i zidne gušterice. A od sisavaca treba spomenuti svakako prepoznatljivog šumskog puha, šumskog miša, šumsku rovku, jednu posebnu vrstu miša, patuljastog miša, zatim ježa, od krupne divljači, zaštićenu srnu i jelena kopetara. Uz sisavce i gmazove, bogatstvo faune čine i ptice, od kojih je čak 18 vrsta zaštićeno.
Od ugroženih ptičjih vrsta treba izdvojiti patuljastog orla i škanjca osaša, koji su prema kriterijima Svjetske udruge za zaštitu prirode definirani u kategoriji vrsta pred izumiranjem. Svim tim životinjama zajednička je potreba za vodom, koje na Moslavačkoj gori ima u obilju. Ovo područje ima odlično razvijenu mrežu vodotoka, te se može pohvaliti sa oko 30 potoka. Svi ti vodotoci pripadaju slivu rijeke Lonje ili njene pritoke Česme, odnosno Save. Uz vodu koja održava životinski svijet, važno je za naglasiti kako ni čovjek u Moslavini neće ostati žedan. Prošetate li se moslavačkim brežuljcima, doslovno ćete na svakom drugom koraku naići na ovakav natpis. Pitka voda je još i jedna od stvari kojima se ovo gorje može pohvaliti. Stoga ovdje možete doći i sa praznim bocama. A kad popijete vodu, plastične flaše nikako ne ostavljajte u šumi. Bilo bi pomalo zločesto da od nje uzimamo zdravlje, a s druge strane ju trujemo. Voda i čista okolina iznimno je važna za prirodu i njen biljni svijet. Posljednja floristička istraživanja Moslavačke gore provedena su 1987. godine. Tada su na tom prostoru utvrđene 242 biljne vrste, od kojih je 55 zaštićeno Zakonom o zaštiti prirode. Dvije vrste, i to mirisavi dvolist i zvijezdasti šaš, ugrožene su na nacionalnoj razini, te se nalaze u crvenoj knjizi vaskularne flore Hrvatske. Mirisavi dvolist u narodu je poznati kao moslavačka orhideja. Ukoliko se u večernjim ili noćnim satima nađete u blizini te biljke, iznenadit će vas njen ugodan miris. Iskreno, ja nisam bila dovoljno hrabra ići tražiti po noći, jer izgubiti se u šumi po mraku ne zvuči baš pretjerano zabavno. No samo bogatstvo Moslavine nalazi se upravo u očuvanom šumskom krajoliku. Svima nama je u navici hodati i gledati ispred sebe, no bez obzira na zanimljivosti na tlu, zastanite i podignite pogled. Krošnje ponekad pričaju milion priča. Kako i ne bi kada se ove šume sastoje od srednjoevropskog flornog elementa, u kojoj se ubrajaju hraskitnjak, grab i bukva. Od južnoevropskog, kojem spada pitomi kesten, te euroazijskog, čiji su predstavnici joha, bazga i bor. Svo to drveće čini ljepotu Moslavine, ali iskriva njenu povijest. Misteriozna, neotkrivena, čarobna. Moslavina u pravom smislu riječi, pravo iznenađenje. Uz bogatu floru i faunu, Moslavačka gora svakako je zanimljiva i po onom povijesno-civilizacijskom scenariju. Moslavina se često spominje kao pusta i ničija zemlja, što ona nikada nije bila. Jedin razlog toga možda je slaba naseljenost, no ovdje se živjelo daleko u povijest. Najstariji tragovi ljudskog života na ovim prostorima datiraju iz mlađeg kamenog doba, a slijede tragovi iz bakrenog i željeznog doba. Najstariji arheološki tragovi pokazuju kako je života na ovom malom brdu bilo i u 5600. godini prije Krista. Svoj cvat, slobodno to tako možemo reći, Moslavačka gora doživjela je u srednjem vijeku. U srednjem vjekovlju je Moslavačka gora, tako reći, vrvila životom, znači osim utvrda, to je bilo i mnoštvo naselja, sela, zatim treba svakako spomenuti dva srednjovjekovna samostana, jedan Franjevački te Pavlinski. Pogotovo je značajan taj Pavlinski samostan zato što se radi o prvom Pavlinskom samostanu na tlu današnje Republike Hrvatske i upravo taj Moslavački Pavlinski samostan je u samostanu Remetama vršio nadzor nad svim ostalim pavlinskim samostanima u tadašnjoj srednjovjekovnoj Slavoniji. I danas ponosno u gustim šumama stoje svjedoci bogate povijesti Moslavačke gore. U Jelengrad, te isto tako ostaci Bršljenice i Košuta grada, koji su ove godine konačno počeli se arheološki istraživati. Osim toga, postoji bar još 5-6 arheoloških lokaliteta na kojima znamo da su bile utvrde, no međutim nije puno ostalo. Najveći i najočuvaniji i meni osobno najdraži burg je Gariš grad, čija je gradnja, vjeruje se, započela u 13. stoljeću. A kada je riječ o stanovanju i vlasništvu nad ovom utvrdom, svakako treba spomenuti zagrebačke biskupe, ali i Barbaru Celjsku, kraljicu Hrvatsko-Ugarskog kraljestva, ženu Žigmunda Luksemburškog. Unatoč životu, savršenom položaju i dobrim obrambenim zidinama, Gareć je provalom Tatara oko 1242. godine, baš kao i ostatak Moslavine, opustošen.
a Turci su glavni krivci za kraj bogate povijesti ovog burga. No Garić nastavlja živjeti, pa čak i kroz turističku ponudu u 19. stoljeću. Naime, postoje zapisi kako su u turističke obilaske na jednodnevne izlete, pa čak i na roštilje u tom periodu dolazila gospoda iz Bjelovara i Kutine. Upravo je to želje i za današnje vrijeme, oživjeti ovu utvrdu, ali i zaštititi je, te prenositi s koljena na koljeno brojne legende koje staro kamenje iznimne gradnje čini još zanimljivim. Naime, vjeruje se da je zla vještica začarala vlasnicu Garičgrada, Ružicu, i da ona spava ispod ovih slojeva zemlje, znači, i da je potreban mlad, zgodan i odvažan momak koji će ju osloboditi tog prokletstva. Znači, on treba najprije sanjati Ružicu noć prije Đurđevdana, ona će mu se ukazati u snu i reći mu da treba doći na ulaz od Garića, zatim će on to jutro od Đurđevdana doći na ulaz od Garića, gdje će ga dočekati odvratna zmijurina i on mora smoći hrabrosti da poljubi tu zmiju, i nakon što poljubi zmiju, zmija će se pretvoriti u Ružicu Garičku, Garić će ponovo dobiti svoj sjaj, a taj mlad momak će dobiti zlato i drago kamenje Garića. Ponekad nije potrebno poljubiti zmiju da bi otkrili svo bogatstvo Moslavačke gore. Dovoljno je da samo bacite pogled na ove utvrde i shvatite s čim se možemo pohvaliti. Kamenu. Najveći dio Moslavačke gore izgrađen je od granitnih stijena. Granit je magmatska stijena nastala kristalizacijom u zemljenoj unutrašnjosti, a sastavljena je od materijala bogatih silicijem. Boja granita može biti različita od bijele do crvene, pa čak i blijede zelene ili plave, o čemu ovisi zastupljenost minerala koji ga tvore. Granit je još pri stvaranju utvrda služio u graditeljstvu, a njegova uloga nepromijenjena je sve do danas. Na Moslavačkoj gori trenutno su aktivna dva kamenoloma, kamenolom Miklauška i kamenolom Srednja Rijeka. Uz veliko značenje u graditeljstvu, moslavački kamen prepoznat je i u umjetnosti, točnije kiparstvu. Zanimljivo je da je prvo postolje u spomeniku Banu Jelačiću iz 19. stoljeća, iz 1866. napravljeno od granita iz Moslavačke gore, i to iz juga Moslavačke gore. No taj materijal se s vremenom pokazao da nije pretjerano stabilan i on je polagano zamjenjivan. Tako da do 1947. kada je spomenik uklonjen, većina tog postolja već bila zamijenjena sa drugim kamenom. I priroda se kao izvanredan umjetnik poigrala na mnogo mjesta u Moslavini. No po mnogima njeno najzanimljivije djelo jest kamene kugle. Dokaz su one da nam geologija pruža niz na prvu ruku neobjašnjivih stvari. Kako kamen uopće može biti bez obrade okrugao? Radi se o pojavi lučenja. Lučenje je pravilno pucanje stijena uslijed hlađenja. No ono što je zanimljivo na Moslavačkoj gori, tu se luči migmatit. A migmatit je stijena koja se nalazi između magmatskih stijena i metamorfnih stijena, dakle ona ima i magmatsku komponentu i metamorfnu komponentu. I hlađenjem takve magme, koja je dio tog migmatita, dolazi do pravilnog naprezanja i pucanja u kuglama, pa se takva stijena luči, odnosno pravilno puca u lupinama i na kraju nastanu kuglaste forme. Moslavačke kugle privlače brojne turiste, pa uz nalazište praslonova i ovo možemo uvrstiti u geološku turističku ponudu. U tu ponudu treba uvrstiti i Moslavačke pjeske. Na Moslavačkoj gori nalaze se, dakle, posebni geološki lokaliteti, među kojima najpoznatiji u Vrtlinsko kao ležište kvarcnog pjeska. Otkud nastanak Vrtlinske, odnosno kvarcnog pjeska? Naime, poznato je da je stara masa Moslavačke gore građena od različitih eruptivnih stijena poput granita, a granit u svom sastavu sadrži oko 40% minerala kvarca. Konačni rezultat trošenja tog granitnog masiva ili grusa su u biti same naslage kvarcnog pjeska. Ove u Vrtlinskoj karakteristične su po tome što im je debljina pjeska oko 40 metara, prosječno, maksimalno oko 70 metara, i sadrže visoki udio kvarca, tamo negdje između 90 i 97%, pa su zbog svoje iznimne kvalitete, znači, mnogo eksploatirane. Pjesak ima mnogo svrha, no za ovaj moslavački slobodno možemo reći da se najviše koristi u proizvodnji stakla i staklenih proizvoda. Još je po jednoj sirovini Moslavina prepoznata u svijetu, po crnom zlatu. Naime, ovaj se kraj naziva i koljevkom hrvatske nafte.
Još iz zapisa pronađenih u Pavlinskom samostanu pod Nogarić grada iz 1391. godine možemo zaključiti da Moslavina i nafta imaju više stoljetnu vezu. Kao tada i danas se mogu vidjeti prirodna izvorišta nafte. U blizini naselja Ciglenica uz potok Paklenicu u prošlosti su se prirodni izdanci nafte u obliku piskutaka počeli eksploatirati u oknima, odnosno bunarima Martin i Franciska, a danas u istom potoku možemo vidjeti jedan od posljednjih prirodnih izvora nafte. Upravo je ozbiljnija eksploatacija nafte, a kasnije i plina u 20. stoljeću bila glavna djelatnost Moslavine, te utjecala na njen sveukupan ekonomski i socijalni razvoj. Iako količina dobivene nafte za današnje vrijeme nije bila velika, jer je postojao i manji broj okna, a i potrošnja je bila manja, moslavačka je nafta došla i do europskih metropola. Dio Moslavine došao i do Beča, da, u stvari nafta koja se vadila na jugu Moslavačke gore je bila transportirana do Zidanog mosta, a zatim dalje vlakom do Beča gdje se rafinirao petrolej iz te sirove nafte. Pravi zamah u proizvodnji nafte i plina počinje 1952. godine, kada je osnovan Naftaplin, s kojim započinje otvaranje brojnih pogona na području Moslavine. A da je upravo to područje nepresušno i još uvijek bogato, dokazuju i nedavno obavljena istraživanja gdje je u dvije istražne bušotine pronađena nafta. Uz sva geološka bogatstva ne čude želje da Moslavačka gora dobije još jedan status. Mi smo u razgovoru sa raznim stručnjacima došli na ideju da Moslavačka gora postane geopark po uzoru na Papuk, koji je prvi i jedini geopark u Hrvatskoj, a koji je ušao u tu evropsku mrežu. Nafta i plin, voda, kamen, pjesak, bogata flora i fauna, fascinantne kugle i praslonovi. Vjerovali ili ne, ali to je samo djelić onoga što Moslavina nudi i skriva. No zašto bi vam otkrili sve tajne kada i sami možete poći u avanturu po moslavačkim brežuljcima? Otkrite ljepote planinarskih i biciklističkih staza ili pak u avanturu pođite na konju po označenim jahačkim stazama. Pa mi smo s tim stazama zbilja oduševljeni, na njima već smo 10 godina, sad zadnjih par godina su bolje obilježene, ali ne znači da ih ne trebamo obnavljati. Nema skoro vikenda da nismo u Moslavačkoj gori, prekrasno je Lonjsko polje, ali uvijek nas nekak vuče Moslavačka gora i tu kad god možemo odvojimo 2-3 sata, da ne velimo pol dana po Moslavačkoj gori. Jer zbilja jedinstvena. Uživajte u čistom zraku i još čišćoj vodi. A zaželite li se zlatne kapljice, navratite dok leti i podruma u kojima vrijedni i gostoljubivi stanovnici moslavačkih brežuljaka proizvode neka od najboljih vina. Moslavinu su još Rimljani koristili za uzgoj vinove loze, a stoljećima poslije ona nosi naziv domovina škrleta po svojoj autohtonoj sorti, za koju mnogi kažu da crpi sokove iz prošlosti zemlje i da je okus i miris plodovima koji u obliku vina imaju prepoznatljiv moslavački pečat. Mnogo toga je u Moslavini prepoznatljivo, posebno i hvale vrijedno, no pravi pečat ovog kraja su ljudi. Stoga, dragi moji mladi Moslavčani, naučite, saznajte i otkrijte više o ovom biseru kontinentalne Hrvatske, jer jedino ćemo ga tako znati i sačuvati i očuvati za buduće generacije. I ja jesam moslavačko dijete, moslavac sam od glave do pete.